Njemački ovčar Ilo, vježbe poslušnosti. Uz nogu, uz! Sjedi. Bravo. Us. Us. Sjedi. Lezi. Sjedi. Us. Us. Sjedi. Lezi. Sjedi. Us. Sjedi. Čekaj. Us. Us. Lezi. Čekaj. Sjedi. Ne, počekaj. Ne. Sjedi. Us. Us. Sjedi. Us. Us. Bravo. Us. Sjedi. Čekaj. Sjedi. Čekaj. Lezi. Sjedi. Ilo. Sjedi. Dođi. Lezi. Sjedi. Dođi. Sjedi. Sjedi. Lezi. Dođi. Sjedi. Us. Uz nogu. Sjedi. Us. Bravo. Sjedi, čekaj. Lezi. Sjedi. Stoj.
Čekaj! Lezi! Sjedi! Dođi! Stoj! Lezi! Sjedi! Dođi! Da! Ne, sjedi! Ne, sjedi! Pusti! Sjedi! Pusti! Lezi! Ilo, dođi! Sjedi! Sjedi! Lezi! Sjedi! Dođi! Lezi! Sjedi! Dođi! Sjedi! Stoj, čekaj! Lezi! Sjedi! Stoj, čekaj. Lezi. Sjedi. Dođi. Sjedi. Dođi. Sjedi. Uz, uz. Sjedi. Uz nogu. Vježba slobodnog donošenja predmeta. Ne. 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 Aport. Aport. Pusti, pusti. Vježba donošenja preko A prepreke. Apor! Apor! Uz, uz, uz.
Vježba donošenja preko prepreke zid. Aport! Aport! Natrag! Gašenje mobitela po pozivu. Daj ga. Daj mi drugu cipelu. Manje prepreka. Napred meni se. Natrag! Napred! Napred meni se. Napred meni se. Pust!
Napred skoči, hop, na trak, na trak, na trak, Ilo, na trak. Sjedi. Uz nogu, dođi, uz nogu, uz. Uz. Napred skoči, uz. Ulazi. Uz. Sjedi. Penji se. Penji se, Ivo. Stoj. Lezi. Ivo, lezi. Lezi. Da. Silazi. Stoj. Sjedi. Da. Silazi. Sjedi. Da. Rad na tragu. Prvi predmet. Drugi predmet. Kraj traga. Vježba napada i obrane. Ne, pusti! Sjedi!
Pazi, pusti! Ne, sjedi, pusti! Ne, sjedi! Stavljanje bijega iz dvorišta. Sprečavanje ulaska u dvorište. Pazi, čuvaj. Vježba čuvanja predmeta. Pusti. Lezi. Pazi, čuvaj. Pazi, čuvaj. Ja. Ne. Uzmi.